U ovoj vrtlarici pogledajte kako mikorizne gljive pomažu presadnicama povrća. Biljka je otpornija na bolesti, brže raste, a gljiva je zadovoljna jer ima partnera da bi dala plod kojega mi beremo i uživamo. Kako gljive poput bukovače ili šampinjona uklopiti u obiteljske vrtove? Šampinjoni se sade uz pomoć ovakve sadilice kako obično sadimo presadnice. I kako napraviti uzgojne posudice bez ikakvih troškova? Ovakve posudice odličan su primjer recikliranja i pravog organskog uzgoja. Sredina je travnja i idealno vrijeme da svoje presadnice koje su rasle u mom toplom domu i koje se evo već tjedan ili dva pripremaju na sadnju u vrtu ovdje u hladnom klilištu, preselim u svoj povrtnjak. Naravno, riječ je o onim vrstama povrća koje nisu osjetljive i koje mogu podnijeti eventualnu pojavu mraza, a na nju u ovo doba godine još uvijek treba računati. Pojam hladno klijalište možda zvuči pomalo nejasno, jer upućuje na sjetvu i klijanje, a koristi se za zaštitu presadnica i osjetljivih biljaka. No klijališta u profesionalnim staklenicima nisu isto što i ona priručna, poput ovoga u mom vrtu, koji je načinjen na brzinu od nekoliko drvenih dasaka i jednog starog prozora. Zahvaljujući okviru od dasaka, moje su presadnice zaštićene od hladnog vjetra i glodavaca. A zahvaljujući starom prozoru, čak se i griju tijekom dana, jer klijalište tada preuzima funkciju malenog staklenika. Upravo zato važno je da ga smjestimo na južnu stranu kuće, jer se tako maksimalno koristi toplina sunca. U ovom mom klijalištu prezimio je i jedan hren. Prošle jeseni kupila sam na tržnici jedan korijen, razdijelila ga na dijelove i ostavila u ovom pijesku. Sada je on potjerao mlade listove i zapravo sam na taj način proizvela presadnicu hrena koju mogu sada izvaditi i presaditi na novo mjesto gdje će trajno ostati. Hren je jedna od biljaka o kojoj rasadnici i vrtni centri uopće ne razmišljaju. Nikada sigurno niste niti vidjeli paketiće sa sjemenom hrena, iako se može uzgojiti i na taj način. No za nas organske vrtlare, trgovine i onako nisu jedini izvor sadnog materijala. Takva je priča i s hrenom, povrćem koje se tako lako i jednostavno uzgaja da mu riječ uzgoj zapravo uopće ne odgovara. U ovoj fazi presadnica hrena već ima razvijene svoje neobične listove, koji se međusobno razlikuju iako rastu na istoj biljci. S vremenom, oni će doseći visinu od preko 1 metra, a mlado periferno korijenje narasti na dužinu od 50, 60 ili 70 centimetara. Nakon sadnje, na hren možemo slobodno i zaboraviti, jer on će, poput kakve samonikle biljke, rasti bez zalijevanja i bez njege i osigurati da godinama, kad god poželimo, vadimo i koristimo dijelove njegovog aromatičnog korijena.
Za razliku od hrena, većina ostalih presadnica povrća zahtjeva i njegu i kvalitetno pripremljene gredice. To vrijedi i za presadnice kupusnjača, kao što su brokula, kupus, cvjetača, korabica i kelj, koje sve redom vole dobro pognojeno vrtno tlo. Tradicionalno ta se gnojidba obavlja u jesen, ali ako ste to propustili učiniti, niti sada nije kasno. U ovoj fazi svaka presadnica mora dobiti određenu količinu gnojiva kako bi zadovoljila svoje potrebe za makro i mikroelementima od sada pa sve do trenutka berbe. Iz svog iskustva mogu vam reći da će ta potreba biti zadovoljena sa otprilike jednom šakom organskog gnojiva. Ja koristim glistinac, ali to može jednako tako biti i bilo koje drugo zrelo stajsko gnojivo ili to može biti kompost pomiješan sa dehidriranim organskim gnojivom. Svejedno. U svakom slučaju, bitno je da gnojimo presadnicu, a ne cijelu gredicu. Na ovaj način gnojivo se koristi racionalno i ne rasipa tamo gdje ne treba. Mi vrtlari možemo si priuštiti pojedinačnu gnojidbu, jer ne radimo strojevima, pa zato nemamo gubitaka, ne gnojimo korove, niti ne onečišćujemo podzemne tokove. No da bi efekt od šake gnojiva imao više smisla, presadnice treba posaditi dublje nego što su rasle u posudicama. Nakon brokule sadit ću poriluk koji sam sijala, evo ovdje piše, negdje sredinom veljače. I sada je spreman za presađivanje u vrt. Sadit ću ga evo ovdje na ovu gredicu gdje sada raste špinat. I u prvo vrijeme, otprilike sljedećih mjesec dana, dijelit će isto mjesto. Međutim, kada špinat ode, a evo do sada sam ga već brala nekoliko puta, ostaće na istom mjestu poriluk koji će se nastaviti razvijati i dozrijevati. Poput kupusnjača, i poriluk traži dobro pognojeno vrtno tlo i dosta vlage. No ovdje je priča drugačija. Presadnice poriluka nježne su i krhke, pa pojedinačna gnojidba nema smisla. U dobrim uvjetima krhki listići ojačat će i uspraviti se sami. Stoga im uopće neće smetati ako ih tijekom sadnje tek nježno naslonimo na rub redova, a njihov korijen prekrijemo kompostom bez dodatnog pritiskanja. Ne brinite, poriluk je čvrsta biljka i ukorijenit će se već za 7 dana. Nakon sadnje sve presadnice naravno treba odmah dobro zaliti. Međutim, ja ću ovdje u vodu za zalijevanje dodati i ovaj neobičan pripravak. Riječ je zapravo o pripravku u kojem se nalazi točno 11 različitih vrsta gljiva, odnosno njihove spore, i koji će sa mojim povrćem nakon zalijevanja stvoriti simbiontski odnos. A zašto je važna veza između biljaka i gljiva? To mi je prije nekoliko mjeseci u jednoj šetnji šumama Gorskog Kotara vrlo lijepo objasnio naš najveći stručnjak za gljivarstvo, profesor Romano Božac. Biljka, bilo ono stablo, niža biljka, viša, koja je mikorizirana, dakle povezana sa micelijem određene vrste gljiva, preko tog micelija, koja je izvanredna sisaljka, ona biljka dobiva mineralne tvari i dobiva vodu. A biljka gljivi vraća uglavnom ugljikohidrate, koje gljiva ne može sintetizirati jer nema klorofila, i to je uzajamna pomoć. Ti meni, ja tebi. Biljka je otpornija na bolesti, brže raste, a gljiva je zadovoljna jer ima partnera da bi dala plod kojega mi beremo i uživamo.
Za razliku od poznatih mikoriznih gljiva kao što su vrganji, gljive mikroskopske veličine još su raširenije u prirodi, pa tako i u našim vrtovima. Nažalost, njih je često premalo, pa je dodavanje spora gljiva u vodu za zalijevanje jedan od načina kojim se mikorizne gljive mogu proširiti u vrtnom tlu. Budući da se razmnožavaju brzo, gljive će se već za nekoliko tjedana pričvrstiti za korijenje povrća i stvoriti mrežu hifa, odnosno micelij, kojim će putovati voda i hranjivi elementi. Rezultat će biti brži rast, ali i veća otpornost na sušu i bolesti. No, mikoriza neće pomoći svima. U vrtovima koji koriste fungicide, mikoriza je svedena na minimum. Isto vrijedi i za upotrebu motike, jer se presjecanjem hifa automatski suše veliki dijelovi micelija i gljive ugibaju. No u mom vrtu mikoriza ima itekako mnogo smisla. Ona pomaže mom povrću da raste na prirodan način i da maksimalno koristi pomoć svojih nevidljivih saveznika. No odnos gljiva i biljaka nije uvijek prijateljski. U to sam se uvjerila prošle jeseni, kada sam i sama jednog hladnog poslijepodneva odlučila započeti uzgoj bukovača. Za razliku od vrganja koji su mikorizne gljive, bukovača raste kao saprofit, pa je obično nalazimo na starim, trulim deblima ili ostacima sječe. Stoga se i za vrtni uzgoj koriste upravo posječena debla. Na njima se najprije buše rupe koje su jedna od druge udaljene oko 10 cm. One će biti mjesta u koja se smještaju drveni štapići s micelijem. Ovaj posao obavljala sam uz pomoć pincete kako bih maksimalno zadržala čistoću i izbjegla bilo kakvu mogućnost infekcije. Time je ovaj postupak bio dovršen, barem na sljedeća 4 mjeseca, odnosno na razdoblje u kojem je deblo s micelijem trebalo ostati pokriveno tamnom plastičnom vrećom, kako bi maksimalno zadržalo vlagu. Četiri mjeseca poslije provjeravam u kojem je stanju deblo koje sam u međuvremenu do dubine od 20 cm ukopala u tlo i smjestila na sjenovito mjesto. Kako vidite, u uvjetima gotovo 100% vlage, miceli se vrlo uspješno raširio na svim mjestima gdje sam stavljala štapiće. No tiče, bijeli prstenovi, izloženi zraku u kojem vlažnost više nije tako visoka, uskoro nestati. No to nije važno. Važno je da se miceli raširio iznutra, tamo gdje je najvažnije. Sada treba samo čekati i redovito zalijevati, a priroda će se već pobrinuti za rezultate. Osim za uzgoj bukovača, vrt može biti odlično mjesto i za uzgoj šampinjona. Dovoljno je da u svom vrtu pronađete neko sjenovito mjesto, kao na primjer ovo ispod ove moje vrbe, i da na njemu pripremite jednu malu posebnu gredicu. Poput prvih uzgajivača koji su prije 300 godina u okolici Pariza započeli uzgoj plemenite pečurke, gredicu započinjem slaganjem stajskoga gnoja. U teoriji,
Uzgoj šampinjona moguće je na bilo kakvoj vrsti zrelog stajskog gnoja, no bit će najbolje ako uspijete pronaći konjski ili magareći. Poravnajte ga na visini od 30 cm i pripremite miceli. Za početak uzgoja najbolje je odabrati proljeće, jer tada će temperatura odgovarati razvoju micelija, pa prve bijele kuglice možemo očekivati već za manje od 2 mjeseca. U usporedbi s uzgojem povrća, to je veoma kratko vrijeme. No, do tada još treba obaviti neke pripreme. Budući da je micelij šampinjona nacijepljen na zrnima pšenice, nije loše ako se on na neki način zaštiti od glodavaca. Za organskog vrtlara način zaštite neobično je važan, jer se u konvencionalnom uzgoju šampinjona koriste i kemijska zaštitna sredstva i podloge upitne kvalitete. Jer gljive upijaju sve, one korisne i vrijedne elemente, ali isto tako i one štetne. Stoga bi, po mome mišljenju, svi oni koji paze na zdravlje, a imaju mogućnosti, trebali pokušati u svoje vrtove uklopiti i uzgoj gljiva. Šampinjoni se sade uz pomoć ovakve sadilice kakvom obično sadimo presadnice, i to tako da se na razmacima od 15 cm buše rupe dubine otprilike 5 cm. U takve rupe u pravilu se stavlja micelij šampinjona koji se nalazi evo ovdje na zrnima pšenice. Stavljaju se po 2 jušne žlice u svaku rupu. I onda se te rupe zatrpavaju sa kompostom. Međutim, kako je zrno pšenice privlačno miševima, može se lako dogoditi da jednostavno ostanete bez cijelog uroda šampinjona jer su miševi pojeli sva zrna pšenica. U tom slučaju jedno je rješenje postavljati mamce, otrove ili klopke oko ove hrpe. Međutim, kako ja ne želim postavljati klopke za miševe, pokušala sam riješiti problem s glodavcima na način da sam pšenicu sa micelijem šampinjona zaštitila uz pomoć ovakve čvrste mrežice i nadam se da će ih to spriječiti da dođu do ovih zrna. No, bez obzira odlučite li biti prijatelj miševima ili ne, bitno je da micelij rasporedite ravnomjerno po cijeloj gredici, dakle sa svih strana jednako. Nakon toga, svaku rupu treba pokriti tankim slojem komposta, koji će služiti kao neka vrsta čepa. Proraštanje gredice trebalo bi trajati otprilike 28 dana. U tom razdoblju vlaga će biti veoma važna, pa je stoga dobro da gredicu umjereno zalijevamo što češće, posebno ako ne očekujemo kišu. A da bi vlagu i zadržali, koristimo sloj slame ili sjena visine 15 cm. 28 dana poslije, slamu će zamijeniti sloj vrtnog tla, iz kojeg bi se 3 tjedna kasnije trebali pojaviti i prvi mali šampinjoni. Mehanički načini zaštite korisni su i za voćke, posebno kada se odnose na one kukce koji su prezimili u tlu. I onda kada dođe proljeće i kad se priroda budi, kada se počne otvarati prvi pupovi i ti kukci bude se
i počinju se polako iz tla penjati po granama i dolaze do cvjetnih pupova i do listova i naravno rade štetu. Da bi to spriječili, jedan od najboljih načina je korištenje ljepljive trake. Traka za zaštitu voćaka ljepljiva je s obje strane, pa je njezina primjena vrlo jednostavna. No još je važnije što je neškodljiva za okoliš, odnosno što se na taj način izbjegava korištenje pesticida. Ovom metodom može se riješiti problem svih kukaca koji će prolaziti prema krošnji ili obrnuto, pa će jedini posao vrtlara biti da je zamijeni kada do kraja ispuni svoju svrhu. Proljeće je aktivno doba za nas vrtlare i uvijek imamo mnogo posla. Neke presadnice već smo posadili u vrt, a neke tek trebamo uzgojiti. Međutim, kako je meni trenutno nestalo uzgojnih posudica, odlučila sam jednostavno napraviti ih sama. I to od običnog novinskog papira i uz pomoć ove male, zgodne drvene napravice. Kako bi posudice od papira izdržale barem 20 ili 30 dana u hladnom klijalištu, poželjno je da ih izrađujemo od novina koje su barem nekoliko puta presavijene. Korištenjem ovakve drvene naprave, vrtlar može odrediti čak i visinu posudice, pa one mogu biti visoke 5 ili 7 cm. Dno posudice nastaje presavijanjem donjeg dijela, no kako bi ga još bolje učvrstili, koristimo drugi dio drvene naprave koji će dno poravnati i stvoriti svojevrsni zaštitni čep. Nažalost, još se nitko u Hrvatskoj nije sjetio napraviti jedno tako zgodno i praktično pomagalo. Pa za sada organski vrtlari slične naprave mogu nabaviti samo u inozemstvu. No, ideja je tu. Pa kao zamjena možda može poslužiti i neki drugi valjak ili pak obična staklena boca. Prednost ovakvih posudica nije samo u tome što ne koštaju doslovno ništa, već i u tome što ću ih zajedno sa biljčicama moći posaditi izravno u tlo gdje će se i onako nakon nekog vremena razgraditi. Prema tome, ovakve posudice odličan su primjer recikliranja i pravog organskog uzgoja. Za punjenje ovih posudica koristim supstrat za uzgoj presadnica, jer je lagan i idealan za rane faze uzgoja, odnosno za klijanje i nicanje. No kada bih koristila obično vrtno tlo i sjemenke koje sam sačuvala od prošle sezone, a ne one kupljene u vrtnom centru, tada bi moji troškovi uzgoja doista bili nikakvi. Ovaj je način sjetve dokaz kako se vrtlarstvom može baviti doista svatko. Jedina je prava prepreka nedostatak motivacije, jer nakon ovog primjera nitko više ne može reći kako za cvijeće nema dovoljno novca. Izrada posudica od novinskog papira možda nekom izgleda kao gubljenje vremena. Međutim, kada bi svi vrtlari svijeta odlučili svoje presadnice uzgajati u takvim posudicama i zaboravili one plastične za koje treba potrošiti mnogo nafte i koje sigurno u procesu proizvodnje izazivaju onečišćenje okoliša, tada, ako razmišljate na taj način, i obične posudice novinskog papira prestaju biti beznačajne.